govore nam o tome kako zapravo nešto što je loše može da postane lijepo i može da se pretoči ne samo u neku otvorenost i u neko dijeljenje, nego i u neki umjetnički čin i da se toga napravi nešto i kreativno i predstava i slika i lutka i tako dalje, razne stvari koje su na kraju postale dio ove predstave. Više sam nego ponosan i potpuno me to ispunjava. Znači, baš me ono čini srećnim čovjekom nevjerovatno, jer je to nešto što teško se može mjeriti. Vlastita djeca i ovdje ovaj taj rad, ja mislim da nešto sa djecom i mladima i baš na ovakvim stvarima, ja mislim da ne postoji ništa ljepše da se radi. Privilegija je to raditi.